mislim da je bila teška utakmica po teškom terenu i svaka čast jednoj i drugoj ekipi, ali mislim da smo zasluženo pobjedili i zasluženo smo pokazali da smo prvi na tablici. Znat nikad da ću zabiti, ali uvijek se treba nadati, to je to. Sami ste vidjeli da je jako teško teren, je stvarno palo je dosta kiše, blatnjavo je, ali kako nama, tako i njima. Čestitam, hvala. Hvala također.